Dragi prijatelji, sad stvarno prijatelji. Došlo je vrijeme da se rastavimo. Družili smo se 3 dana, prelijepo druženje, stvarno stekli nova prijateljstva. Vi se slažete sa mnom? I došao je trenutak da zatvorimo ovu našu prvu međunarodnu likovnu koloniju, a ja bih pročitala ovo što piše na zahvalnici koju ćemo dobiti svi. A ona kaže: kada uspomena utone u maglu zaborava, neka ti ova slika probudi sjećanje da je Međunarodna likovna kolonija Travnik 2010. godine bila mjesto na Starom gradu gdje su stvarana djela i ostvarena nova prijateljstva.